U posljednje vrijeme grad Lukavac u skoro svim mjestima suočava se s problemom vodosnabdijevanja. Ovaj problem posebno je izražen u mjesnoj zajednici Poljice Donje, jer se u mjesnoj ambulanti pojavio problem nedostatka vode, što već neko vrijeme otežava rad ove lokalne ambulante. Kako bi se ovaj problem riješio, neophodno je djelovanje svih nadležnih. Pa mi u Poljice Donjem praktično na dva fronta radimo. Mi smo prvu fazu izgradnje mjesne ambulante nove završili prošle godine. Ove godine nam je pao jedan tender za završetak unutarnjih radova. Obnovljen je tender, mislim da je u toku, ne znam da li je potpisan ugovor, tako da u novi objekat ambulanta se nije mogla useliti. Međutim, i u novom i u starom objektu pojavio se problem nedostatka vode u ovim mjesecima u Donjem Poljicu, kad i građani trpe nedostatak vode, ali posebno je problem što građanima noću nekad voda dođe pa se idu neradne sate, pa se na neki način snađu, donesu, ali ambulanta baš u radno vrijeme kad radi, praktično bez vode ne može funkcionisati nikako. I mi smo tražeći rješenja ponovo okrenuti spoznaju da moramo urgentno to riješiti. Dakle, da ne možemo, ambulanta ne može čekati. Ambulanta bi se trebala ili zatvrti predstav sa radom, ili se taj problem mora riješiti. Dakle, našli smo rješenje da se napravi jedan buffer sistem sa rezervoarom koji bi se napunio u vrijeme kad ima vode ili iz eksternog izvora i koji bi bio dopunjavan kad se pojavi voda u sistemu, a imao bi dovoljne zalihe vode da može opslužiti ambulantu nekoliko dana. Gradonačelnik grada Lukavac Edin Delić istakao je važnost saradnje s mjesnom zajednicom Poljice Donje. A tamo gdje imamo dobru komunikaciju, vidite, dogovorimo se, ja mislim da bi trebalo u par dana, sad je pitanje samo tehničke organizacije posla, da se taj dio završi i da mjesna ambulanta dobije kakve takve uslove za rad. Taj objekat je potpuno neuslovan, dakle mi već znamo da on nije rješenje, tako da ćemo morati vrlo brzo da prebacimo se na novu lokaciju. Tek tad će mještani Donjeg Poljica prašno dobiti zdravstvenu zaštitu kako zaslužuju. Treba imati u vidu da se u Donjem Poljicu ponovo pokazuje problem. Ako bismo uzeli izvor vode, kolika je izdašnost izvora i konzum koliki je, vode bi trebalo biti dovoljno. Vode ne bi trebalo da nedostaje. Međutim, pojačana potrošnja vode je nekontrolisana potrošnja u prvom redu. Mi tamo gdje nema na dobrom dijelu domaćinstva se potrošnja ne mjeri. Mjesna zajednica prikuplja, naplaćuje to što je vrlo problematično. Veliki broj mještana ne plaća vodu, dakle, količine vode se ne prate. Tako da čak mještani samovoljno vrše redukcije, pale, gase, mrže, teško je to upati na večer ko radi, ko čime upravlja. Tako je to jedno prilično nesređeno stanje u kome se mora krenuti naprijed. Mi ne možemo naprijed dok se tamo ne uvede preduzeće koje će upravljati vodovodom, koje će nadzirati ovo sve, koje će, ja ponovo apelujem, ja evo koliko budem u mogućnosti kao individua, kao čovjek koji će nešto tu možda predlagati ili možda neke odluke donositi, mislim da nije korektno očekivati da neko nametne rješenje bilo kojem mjesnoj zajednici. Vi sad imate situaciju da mještani doživljavaju vodovod kao svoje. Oni su ga gradili, kopali, ugrađivali cijevi, uživaju benefite. I onda percepcija je da neko uzima mještanima vodovoda. I vi nalazite na terenu, na situaciju da tamo gdje tražite rješenje doživljavate otpor. Da čak oni koji su doveli do ovako neodrživog rješenja brane sad takvo rješenje na ovaj način. Brane se takvi uslovi nekim mjesnim zajednicama zbog prihoda koji se ostvaraju iz vodovoda, pa to što se naplati bude dovoljno za neke aktivnosti, što je opet nezakonito. Dakle, mi moramo, kad su u pitanju mjesne zajednice, biti svjesni da se moraju mjesne zajednice uvoditi u sistem vodosnabdijevanja. U posljednjih mjesec dana možda nešto intenzivnije je bilo tih problema sa vodosnabdijevanjem, ne samo evo u Poljicu, ne samo u ambulanti Donje Poljice, nego u svim mjestima na području grada Lukavac. Svjedoci smo, međutim, i povećana je potreba, prije svega zbog evo tog godišnjeg doba koji zahtjeva veću potrebu vode u svim sferama života. Međutim, problem je ambulanta jer jednostavno tu nije moguć rad ukoliko nemate i vodu na raspolaganju. Tako da smo na inicijativu opet od strane Doma zdravlja, od našeg menadžmenta i preko gradske uprave angažovali ljude u mjesnoj zajednici, malo evo jednostavno isforsirali ta neka dešavanja da ubrzamo, jer od ranije je poznato da je ambulanta u Donjem Poljicu sa evo nekako
kako bi rekla, najlošijim uslovima za rad, jer stara je prostorija, instalacija je loša i od uvijek mi smo imali problema tu druge vrste, ali evo sad i ovaj novi problem. Kako je istaknuto od aktuelnih radova, između ostalog, radi se na uređenju šahta na vanjskom dijelu ambulante, što je obaveza javnog preduzeća Rad Lukavac. Tako da ovih dana znači rade taj šaht koji je od uvijek bio problematičan sa nekom vodom koja se skupljala, ali evo on će riješiti znači na odgovarajući način prvo taj dio. Kad se završi znači taj šaht, onda se pristupa priključivanju tog nekog tipa rezervara plastičnog, to imaju neki ljudi i u kućama, znači priključi se taj rezervar na trenutno vodovodnu mrežu, tako da jednostavno rezervar će biti pun, kad ima vode onda se neće trošiti ta voda, međutim u vrijeme kad ne bude bilo vode rezervar će omogućiti da znači u ambulanti imamo vodu, a u međuvremenu znači kad ponovo taj nestanak vode bude, znači voda će se nadoknađivati na određeni način koji neće smetati svakodnevnom radu u ambulanti. U cilju rješavanja pitanja vodosnabdijevanja u područnoj ambulanti u Policu Donjem, u saradnji sa gradskom upravom, gradonačelnikom i javnom komunalnim preduzećem Rad Lukavac, krenulo se u rješavanje ovog problema na način da smo najprije, evo, zahvaljujući prije svega intervenciji javnog komunalnog preduzeća Rad, krenuli u prepakivanje šahta preko koje dolazi voda prije svega u ambulantu, a onda i rekonstrukciju sanitarnog čvora kako bi dopremili prije svega tu vodu i izvršili nabavku jednog spremišta koji bi imao i određene rezerve, da kažemo, vode za potrebe ambulante, kako bi u mjesnoj zajednici Police Donje imali prije svega kontinuirano vodosnabdijevanje za područnu ambulantu, jer je to neophodno kako bi se primarna medicinska zaštita građanima mjesne zajednice Police Donje bila na usluzi i kako bi na neki način riješili evo pitanje dopreme vode za područnu ambulantu. S tim u vezi krenuli smo, da kažem, u realizaciju samog projekta. Sredstva kompletna za realizaciju je obezbijedio grad Lukavac. Iz mjesne zajednice Police Donje ističu da će provesti operativne radnje kako bi u narednih 10 dana riješili pitanje vodosnabdijevanja da bi se mještanima osigurala kontinuirana primarna zdravstvena zaštita.